Pa kontroli... U nas bili kontrol meča, kontrolirali vsi igru i konce zasluženo vigrali. E, eta tolka prvi zbori i kada zakonči se vtaraja čas, budi na 100% gotov. Pa dobro, ne neki specijalni razlog da se česti. Trenovali se harašo, vipunili vse zadače katori trenerski štab trebuval, i samo je glavno što nikto ne poličil travo. Igrali smo dobre utakmice i što je najvažnije, manje više svi smo zdravi na kraju i pripremi spreamamo. Dumamo kažam superniku Adinakovoj e, i budem se gotovi i dumati što 24. budem na na 100%. Pa neki balans On sam dovoljan kako mi eto prvu fazu utrgotali, no našli kako je ravnovesje u maćah i treniravkama i budet kutot se dalje.